I dok su s jedne strane oči javnosti uprte u politička zbivanja i predizbornu kampanju, u sjeni svega toga stižu porazne vijesti. Posljednje se tiču hotela u Cavtatu koji su zbog loše situacije i nedostatnog broja turista prinuđeni odustati od ove godine i zatvoriti svoja vrata. Riječ je o hotelima Epidaurus i Albatros. Načelnik općine Konavle Božo Lasić još i ranije reagirao na samu najavu otkaza radnicima i zamolio upravu da od toga odustanu, no kako se čini nije bilo drugog načina. Nažalost, tu informaciju koju vi imate je točna informacija. Dakle, oni će dati 24 otkaza, gdje bi ostalo desetak još radnika koje bi održavali hladni pogon. Ja sam razgovarao sa upravom, njihovim predstavnikom. Dakle, oni su mi rekli sljedeće da će dati otkaze ljudima, da niko ispod svih tih 24 zaposlenika koji će dobiti otkaze neće dobiti najmanja otpremnina je 12 mjeseci pune plaće. Na taj bi se način osiguralo da radnici ipak imaju neka primanja do početka sljedeće sezone. Svi će zaposlenici navodno biti pozvani sljedeće godine, 1. svibnja, ukoliko se situacija dotad popravi. Neće se pravi nikakva, ajdemo reći, nekakva segregacija da će nekoga neće pozvati, nekoga hoće pozvati jer smatraju da svi ti ljudi su obučeni i kadar, da nema svrhe nikoga uzima nekoga drugog. Lasić poručuje kako sigurno ne može biti sretan i zadovoljan nastalom situacijom, no kaže kako ulaže značajne napore da pomogne stanovnicima općine koju je na čelu. Izrazio je zabrinutost uslijed lošeg financijskog stanja i uputio apel ističući kako ovo sasvim sigurno nije ni prvi ni posljednji slučaj u kojem pojedinci ostaju bez posla. Cijela ova situacija koja se događa i što se razvija, mislim da će imati, ja opet to napominjem, ne znam po koji put, ne želim ljude lagatniti, imam snage da ljudima nešto drugo govori i stvarno upozoravam one koji se i bave nekakvom javnom službom, da ljudima treba reći istinu. Dolazu loša vremena. Mi ove godine ovu sezonu ne možemo računati na nju. Načelnik ističe ima i niz pozitivnih primjera tvrtki koje su zadržale radnike unatoč lošoj situaciji. Izdvojio je hotel Cavtat i zračnu luku Dubrovnik koja je ipak zaposlila sezonce unatoč malom broju gostiju. Ostaje nada kako će ovogodišnja postsezona nadmašiti očekivanja i spasiti situaciju kako za poslodavce, tako i za radnike.